U proteklih 10 godina mnogobrojni članovi kluba, volonteri i prijatelji kluba uložili su mnogo rada, truda, odricanja kako bi klub funkcionirao i iznimno nam je drago kako je naš rad prepoznat. Uspjesi su nama bili, znači osvojili smo sa seniorima kup regije Istok. Imamo jednu vrlo mladu, talentiranu, potentnu ekipu koja je sačinjena od momaka, većinom od momaka koji su prošli sve naše mlađe kategorije, kadete, juniore, ali imaju puno utakmica, futsal utakmica u nogama i zapravo oni su spoj mladosti i iskustva. Imamo i jedan dio igrača koji su iskusni igrači, koji su igrači koji su prošli isto dosta utakmica, liga, turnira i svakako planiramo ove godine probati napasti to prvo mjesto. Očekujemo da te mlade osobe kod nas nauče tehniku i taktiku kako bi mogli funkcionirati i odigravati sportsko natjecanje. Pokušavamo im usaditi i nekakva pitanja koja su vezana za odnose međuljudske. Najbitnije brinemo da uvijek oprema bude sigurna, da budu opremljeni, da bude jedan ozbiljan klub, da se dečki osjećaju profesionalno, znači da imaju redovan i siguran put na utakmice, na gostovanja.